izravno kriv za situaciju koja se događa i onda ne razumije inflacijske tokove, ako je upravo mu to bila namjera. Dakle, ako vam kontinuirano raste cijena tržišta nekretnina, osim što stanovanje postaje nedostupno, vi zaista u ovoj situaciji inflacijskog okruženja globalnog doljevate doslovno ulje na vatru. Dakle, ili ćemo sad to prestati i odmah sutra zaustaviti ovaj natječaj, ili ćemo ne samo potaknuti rast cijena nekretnina, nego će se to preliti u ukupnu inflaciju koju imamo. Dakle, potpuno, to je potpuno suluda politika. I držim onda njega i svakoga komu je to odobrio, uključujući premijera Plenkovića, odgovornim za ono što će se dogoditi u narednih godinu dana sa tržištem nekretnina. Mogu dodati nešto o ovom samom? Uh-huh. A